Središnja izborna komisija SDP-a poništila je unutarstranačke izbore u Splitu. Raspušten je birački odbor te odlučeno kako će se u Splitu ponoviti izbori za predsjedništvo i glavni odbor, ali ne i za predsjednika SDP-a, i to uz obrazloženje da rezultati Splita ne dovode u pitanje utvrđeni redoslijed kandidata za predsjednika stranke. Izbori bi se trebali ponoviti zajedno s izborima u drugom krugu za predsjednika SDP-a sljedeću subotu. Središnja je komisija izvršila nadzor na zahtjev kandidata za člana predsjedništva Miše Krstičevića. Riječ je o tome da je kasnila dostava izbornog materijala, što prema propisima nije dopušteno.